Dragi moji pratitelji, dobro mi došli u kanal Kornelija priče. Slijedi priča seljanke u Italiji. Piccolo i Grande. Četiri seljanke otputovale su u Italiju nakon razgledavanja Venecije za ručak u restoranu. Tri seljanke naručile su si Piccolo, a četvrta Grande. Kada su one ručale i trebalo je platiti, kaže četvrta: podijelit ćemo račun na četiri dijela. A ne, rekoše seljanke, mi ćemo platiti Piccolo, a ti Grande. Do sljedećeg susreta. Bok.